Sredo Prodanović, poznati odvjetnik, rođen u Zagrebu 1949. godine, gdje je završio prvu gimnaziju i diplomirao pravo. Iza sebe ima niz takozvanih visokoprofiliranih slučajeva poput obrane bivšeg premijera Ive Sanadera, Haških suđenja u kojima je zastupao generala Rahima Ademija, odnosno zastupanja vatrogasnog zapovjednika Dražena Slavice, svojedobno optuženog i oslobođenog optužbe za pogibiju vatrogasaca na Kornatima. U pravo suđu je od 1976. godine, kad je odradio pripravnički na državnom tužiteljstvu, a smjenu socijalističkog režima dočekao je na poziciji čelnog čovjeka državnog tužiteljstva Zagreb. U odvjetničke vode otisnuo se silom prilika jer je radno mjesto izgubio u čistki pravosuđa koju je proveo režim Franje Tuđmana. Dobar dan, gospodine Prodanoviću. Čast mi je što ste se odazvali našem pozivu da, da gostujete u, u, u zavidavanju. E htio bih da, da, da počnem od vaših ranih dana rođeni ste četrdeset godine u zagrebu ako se ne varam kako je vaša obitelj došla u zagreb jesu li oni zagrebčani? zapravo znam da nisu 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 ovaj, to je jedna ovako socijalistička postratovska obitelj skupljena od nemila do nedraga znači moj otac je iz jednog sela ševovice Krepakraca pakraca a majka mi je iz Trigove, dakle iz Međimurja koja je dugo vremena bilo prije toga pod Mađarskom. Moja baka je već bila u Zagrebu kao poštarica, ali dakle ne vučemo, nismo agrameri. Dakle, jedna, jedna obitelj koja se stjecajem okolnosti, jer mi je tata bio u policiji na nekim ovaj, rukovodećim u, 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 pozicijama, pa smo se selili dosta. Već smo 49. otišli u Rijeku, gdje on bio dvije godine, pa u Vinkovce, pa je onda on trebao ići na Brione, pa je moja mama izmolila da je već dosta seljakanja. Tako da smo se skrasili tek početkom 60. godina, kad su oni završavali fakultete, jer naravno zbog rata nisu prije, tada smo počeli živjeti u Zagrebu, tada smo u Zagrebu. Promijenio se puno Zagreb, jel da? Je li vam draži ovaj iz vaše mladosti? Pretpostavljam da je ima je. Pa dobro, to je ova nostalgija čuvena. Nama nije, nije mi bilo loše, meni su dragi Vinkovci gdje sam proveo ovo rano djetinstvo. I uvijek se nešto čovjek veže za neke ovakve situacije. Kad bih danas vidio, vjerojatno bi vidio, eh, zaključio da to nije bilo ništa specijalno. Ali sada se naravno prošlost čini puno ljepšom nego što je objektivno bila. Jeste li sretali Šerbeđi u Vinkovicima? On je otprilike isto vrijeme živio otac tamo. otac je bio zamjenik od mog tate. Mi se znamo dakle od malih nogu. Od samog djeta? Da, iz Vinkovaca, da. A mama mu je, moja mama je bila mu učiteljica u Dakle, vi ste 49. 68. imate 19 godina. Da sin policajca kako je to izgledalo i pretpostavljam da niste mogli sudjelovati u studentskim previranjima i pa ne moj, moj otac je bio da sad ne, ne, ne širim priču ali on je bio jedan vrlo vrlo razuman čovjek nije on mene ni, ni u čemu kočio ali ja sam bio tek na začetku, dakle to je bila prva godina fakulteta nisam nešto aktivno sudjelovao u demonstracijama ali ne zato što mi je tada bio policajac nego Bavio sam se sportom i Druge stvari. Prvo zaposlenje, državno tužiteljstvo Objetno. u Zagrebu. Da. I radili ste sa Nobilom kao državni tužitelj. Kako je. je to tad izgledalo? E, negdje sam vidio da ste rekli da u vrijeme dok ste radili da nije bilo e, afera kao što ih imamo danas. da je. Rekli ste da citiram, E, imali smo u Jugoslaviji dakle, nešto kao agrokor je bio e, agrokomerc, a sad svaki tjedan imamo e, sličnu aferu, misli se po, po, nekakvim, e, po nekakvom novcu, težini novca. Dakle, ovo su nekakva lopovska vremena u odnosu na socijalizam. Sad, kad ja počnem sad odgovarati na ovo, onda će se reći da sam ja ovaj... Jugonostalgič. Jugonostalgičar i pripadnik starog režima, ali ono je bila ozbiljna država. Neki će ju zvati policijskom, neki već kako ju doživljavao, ali znalo se ko šta radi. Dakle, prilika čini lopova. Ne? A danas je sve posloženo tako da su izazovi iza svakog kuta. Jel? Dakle stvari ne funkcioniraju i kad stvari ne funkcioniraju, kad država ne funkcionira, kad je društvo vrlo tolerantno prema tome, kad vi ovaj, ministra koji je ovaj, ulovljen u nekom kriminalu šaljete u Sabor ili ga ponovo izaberete na izborima, dakle nema društvene osude, nekad je nekom reći Lopov bila velika, velika ovaj, omraz, znate. Danas čovjek je kontroverzan, poduzetnik, snalažljiv, pliva u mogućim uvjetima, nema društvene osude, nema... Ta snalažljivost je negdje 90. postala vrhovna vrlina. Kao on je snalažljiv i to pa, je... Upravo to govorim. Dakle, ovaj termin kontroverzni poduzetnik pokriva sva polja, jel? A ispod toga se krije što šta. I naravno da... Kad kažem ozbiljna država, neozbiljna država, čak i ovaj aparat dakle, kazanog progona pronalazi, vidite, brojne, brojne ove slučajeve. Doduše, vi novinari možda više toga načmete barem nego organi gonjenja. Znači, brojke su jako velike. Prije to nije bilo. Da li je, da li je bilo i društvo siromašnije pa je bilo manje toga za otuđit', o tome možemo razgovarati, ali znalo se, znalo se otprilike gdje su neuralgične točke i to se pratilo. I vi znate za te afere što ste spomenuli, to su afere koje se mogu na prste nabrajati. Ne? Nisu bile svakodnevne. Kako je to izgledalo biti e, na vašoj poziciji s vašim imenom 90. -te, kad dolazi prevrat e, režima, dakle socijalistički režim je zamijenjen takozvanim demokratskim režimom. E, vi ste Čedo Prodanović, glavni tužitelj u Zagrebu. Jeste li znali da će vas odstrijeliti odmah? Jeste li očekivali takvu čistku u pravosuđu? Pa vidite, to je bila u stvari jedna apsolutna, ovaj, da ne kažem, revolucija. Znao sam da ne mogu očekivati ništa dobro. Koji će, koji će koraci Ovaj, slijedit i kojim, kojim tempom će to ići naravno nisam znao ali nisam se nadao ničem dobrom jer se vidlo već u, u početku da čemu to ide i ko je došao i koji su njihovi otprilike svjetonazori tako da nisam gajio iluzije da tako, možda da vam, da vam spomenem jedan podatak dakle da nisam gajio iluzije kad je došao ovaj, novi državni odvjetnik koji je bio kat iznad mene, Olujić. On je naravno tamo napravio velike pretumbacije, titove slike su se ovaj, šutale tamo po hodnicima. Ja nisam dao da se miču titove slike dok, dok se dok se mene ne makne. Dakle, to je bilo na simboličkom fonu, ne, zbog, ne govorim zbog toga. I sad smo dobili svi zadatak da napišemo biografije, životopisa. I ja sam svoju biografiju pisao na način da sam napisao da sam rođen u obitelji gdje mi je mama zagrebačka ilegalka, otac šef udbe, ja sam srbin, član predsjedništva općinskog komiteta partije i vele ovih kad su čitali gore, vele pa ovaj čovjek nas zezo. A šta? Mislim, sad ćeš retuširat nešto, ne? A znam zašto su me tražili biografiju, ne? Mislim, tako da... Vrlo brzo sam ja odstreljen, poslije su i mnogi drugi i onda se nađeš jel, na slobodnom tržištu. Na ulici? Na ulici, da. Silvije Degen vam je koliko sam E, upravo sam to htio reći, dakle, on mi je olakšao život jako, jako jer vi ulazite ne samo u loše okolnosti, nego i u nepoznate okolnosti, advokatura i državno odvjetništvo nisu isti, jel? Pogotovo sa aspekta ovog, financija, jel? Vi morate znat zaradit pare. Jedno je znat pravo, a drugo je znat zaradit pare. I on mi je tu zaista u vrlo teškim vremenima, kad je imao i intervencije zašto me je i primio i tako dalje, on mi je pomogao i ja sam u vječni dužnik. Zamjerali su. Je li on naučio više pravo ili on zaradit pare? <laughs> ne, on me je naučio o odvjetničkom životu. Načinu saobraćanja sa strankama, pa i e, kako naplatiti novac. Jel? Što je tu čedo najvažnije u saobraćanju sa strankama? E, vi morate biti psiholog, a s obzirom da je naša struka, ova naša specijalnost kazano pravo, morate biti donekle i mangup. Morate biti veći mangup od stranke. Jer vi ste uvek na okularu stranke. Ona no, dobro, vas... ne možete vi biti veći mangu pod Ive Sanadera po <gled> Možda ne u ovom smislu u kojem vi govorite, ali morate mu biti na neki način al pari da on vas ne počne ono šetat. Baš nisam mislio ništa e, onako negativno i pežurativno, nego je taj čovjek stvarno ovaj, bio onako što se kaže mangu, recimo, kad smo imali onaj problem sa pločom Jure Francetića, Boga mi ona u jedan dan nestala. Ona ploča za dom spremni nose oko Jasenovca, da, presađuju. presađuju. Sanader je, mislim, bio čovjek koji je, on je u stvari idealan bio premijer za ovu zemlju. Imao je sve osobine koje u ovoj zemlji treba imati premijer. Znači bio je apsolutno autoritativan, a ne autoritaran. Imao je jednu lakoću u obhođenju, brzinu reakcije i na kraju krajeva gledao je preko plota šta se u Europi dešava. Ne? I vodio je ovu zemlju u stvari u pravom smjeru. Mi smo bili normalna zemlja za vrijeme Sanadera. Mi smo se šalili da je Sanader nešto kao Hrvatski Isus Krist otkupio je sve ove grijehe ove korupcijske i mi smo primljeni u Europu. Njega smo veselo razapeli. Zapravo još ga razapinjemo. Oće mi taj posao biti priveden kraju? Da, ali ovo razapinjanje već je prešlo u cipelarenje. To više nema nikakve, nikakvog smisla. Naravno da će on ostati simbol nekog nekog ovaj, nepoštenja i kriminala u Hrvata nezasluženo. Ja ne govorim sad uopće kao njegov odvjetnik da je on najpošteniji čovjek u Hrvatskoj, ali on nije imao poštena suđenja ovdje. Ja to uvijek ću tvrditi i to, to ću ponavljati e, za uvijek. Jel? E, on je u pet suđenja suđen na temelju iskaza jedne osobe koja je participirala odnosno nije suđen u svijetu. To slisku. je Robert Ježić, jel da? To je Ježić, to je Fiolić, to je Čobanković. Najbliži prijatelji. Koji su sudjelovali u tome što se njemu stavlja na teret, a onda je novac završio kod njega. Je? Usput pitanje je li Ježić ikad vratio onaj novac nije, koji je morao, da nije. koliko je ono bilo šest milijuna, pet milijuna eura. Dakle sud je presudio da on mora vratiti taj Tako novac je. A on ga nikad nije vratio. Zato je ga potrošio. Pa zašto ga ne zatvore? Mislim, meni bi se nešto dogodilo da ne platim uh, tri mjeseca račun za, za struju i vodu. Pa to je neki aranžman bio sa njim postignut da je on bio na kraju krajeva aboliran. Njega niko nije dirao. Ali morao odraditi ovo da se Naderan može kriminalizirati. Pa može li se ovaj, nikakvim pravnim putem dođu do tih novaca? Pa može, naravno da se može, ali ako ti novci postoje. Jel? Jer koliko smo mi, sad da ne ulazimo pa u detalje... Pa nešto sigurno ima ovršega, uzmu mu sve što ima i onda mu dajemo pet kuna kad ga sretnemo pa on na ulici. Je imao, ja ne znam koliko se opće država trudi da se naplati od Ježića, jer on je očito imao poseban status čitavo ovo vrijeme. Jel? Ulovili smo ga u neistinama sto puta. Sad ću vam spomenuti samo nešto što inače često govorim. Mi smo bili na arbitraži uh, INA-MOL Hrvatska. Uh -huh. Ove, I prvi predmet arbitraže u Londonu je bio da li su ovi ugovori o plinskom biznisu i upravljanju bili plod mita koje je primio Sanadir da bi sklopio ugovore nepovoljne po Hrvatsku, a povoljne po INA-MOL. Dakle, to su tri najpoznatija suca svjetska, dakle ne neki ono o, o, ove, s prvog čoška, jel? Zaključak je bio, nema dokaza da je Sanader primio mito, Sanader nije imao pošteno suđenje, Sanader imao pristranog suca. Ješiću se ne može vjerovati jer je mijenjao iskaz deset puta i niko razuman ne može u taj iskaz vjerovati. Kad se to tu malo počelo o tome pričati, onda se počelo diskreditirati te suce da oni nisu kaznenjaci, da oni ne mogu ocijeniti e, validnost iskaza, mislim, što može polupismeni čovjek. Ako neko kaže danas je bijelo, a sutra je crno, onda vidiš da nešto od toga nije istina. Jel? Dakle, sve u svemu, Sanader je na neki način postao naravno paradigma ovaj, kriminala u Hrvata. Prolazi vrlo, vrlo loše u svemu tome. Dva predmeta je doduše oslobođena, ali u ova tri su ga zatrpali sa tim kaznama. Kako će proći na koncu, ne znam. Šta mi možemo poduzeti, ne znam, jer sve što smo pokušali sad zadnje vreme nam nije prošlo, čekamo sad sraz da vidimo šta će biti. A ovo, ova arbitraža koja bi se trebala na neki način reflektirati na, na, na ovde, na ova. U, u najmanju ruku da neko pita, čeka, ovi su rekli ovo, pa čekaj, možda, možda smo mi negde pogrešili. To se apsolutno ni podaštava i odnos, u stvari svjesno zanemarve. E, rekli ste da, da on nema pošteno suđenje. Naravno, vi ste njegov odvjetnik, to moramo uzeti u obzir. Međutim... Ali to nije moja rečenica. Da, to, <laughs> to je nije rečenica. moja rečenica. Dobro, ali ovaj, kad gledamo te velike slučaje, velike procese u Hrvatskoj, može se steći dojam da gotovo niti jedan nije ovaj, pošteno vođen. Jer vi, ako ulazite u proces na način da optuženika najprije razapnete dva mjeseca u novinama, dakle to utječe i na suce, to utječe i na sudskog vještaka, to utječe na javnost koja pritiše suca da, da donese krivu presudu i to tako traje od kako se ja bavim novinarstvom, dakle to je negdje od 2000. godine i sad dolazimo do situacije gdje andrej plenković najavljuje kazneni progon zbog curenja podataka iz mogućnost kaznenog progona zbog surenja podataka iz istrage. Zašto je to Plenković najavio po vašem mišljenju? E, jer imao je svo vrijeme svijeta da ranije najavi ako je zbog ranijih slučajeva. Što vi mislite zbog čega? Što je njegov povod? I inače, što mislite o toj inicijativi? Pa, odgovor je vrlo jednostavan. Ovaj, očito da sadržaj tih informacija nije, nije konvenirajući za vlast, jel? Dok su oni na taj način anatemizirali svoje... Jer puno ovih postupaka su bili i politički protivnici. Ili ražalovani bivši kolege iz iste stranke. Jel? Dakle, koje je trebalo na neki način i kriminalizirati, da li ispravno ili ne, ne ulazim, ali je bila metoda ovog anatemiziranja putem društvene osude, kondicioniranja svijesti, jedne atmosfere koja je naravno onda bila pritisak na sud. Ne? Znači, sadržaj sada ukazuje da u ovoj zemlji ne štima u samim vrhovima vlasti. Umjesto da se krene u izvor pa da se to rješava, rješavaju se glasnici loših vijesti, jel? prema tome ja ne mogu ništa drugo reći nego da se naravno s time ne slažem a i da postoje instrumenti i danas postoji danas kazano, djelo zlouporabe službenih položaja ili ovlasti gdje ako neko iz policije a obično su izvori bili jer nije u krivljenom interesu da se objavljuje o njemu u novinama nego o drugoj strani dakle andrej plenković je inteligentan čovjek pretpostavljam da sve ovo što vi govorite da je imao na umu, a svejedno se odlučio da, da to najavi. Stvorilo se, stvorilo se tu dosta otpora. Što mislite kakva će biti sudbina te inicijative? Pa, vidite, ja isto mislim da je Plenković u stvari puno pametniji od ovih poteza koje sad vuče. Ne znam zašto ih vuče, odnosno motivi su mi jasni, ali čini mi se da nije na, na neki način, da nema ovu big picture. ne? ovaj kako će završiti? Pa on ima još uvijek sve mehanizme ovaj, u rukama drži svoju stranku pod kontrolom. Ako se on odluči da, da se taj zakon donese on će se donijeti. Većinom glasova, jel? A, a to će biti u stvari provizori i po meni potpuno suvišno, besmisleno nedemokratski, kako god okreneš. Nekad su ovakve stvari čak i u tuđmanovo vrijeme padale pod pritiskom javnosti. Čini se da je ta takozvani javnost izgubila dosta od svoje snage. Očekivalo bi se drugačije jer sad svako ima pravo javnost preko društvenih mreža, međutim nastala je nekakva kakafonija glasova i sad tu javnost čini mi se više niko ne sluša. To je više onako mediji se više koriste kao instrument za nekakve svoje operacije i še. Da, svako ima svoju tribinu i u biti ne sluša druge. Mm. A i nemate, nemate neke, to mm, glupo reći, nezavisne intelektualce, ali 90 je bilo deset imena od kojih se vlast u stvari bojala šta će reći. Imali ste organizacije, Helsinki odbor, otvoreno društvo. Dakle, bile su neke, neke, grupe koje su bile na neki način ipak kompaktne i čiji se stav, možda se on ni podaštavao i bagatelizirao javno, ali ja znam, kad, ja sam bio u helskom odboru, da su nas i pratili i probali na nas pritiske i ubacivali ljude. Znači, mi smo im bili bar kamen u cipeli. Sada ja to ne vidim, osim šta ja znam, ovih par feralovaca koji pišu, ali to je, sad, to je sad nekoordinirano i, u biti, onako sporadično, ne? I oni nemaju nekakav utjecaj kakav je da. recimo imao Feral. Slavko golstein ili... Pazite, Ferral je imao silan utjecaj. Mm. To mi znamo i da je to tuđman i čitao i dobivao slomove. Najveći fan je, da. Bio. <laughs> da. To je To je bilo lijepo. Da. Prije nego što se vratimo još malo u, u prošlost, na početak vaše karijere, kad smo već dodirnuli Plenkovića i Sanadera samo mi recite kakva je razlika između njih dvojice jer obojica uh, su dosta čvrsto utemeljeni u HDZ-u, uh, dosta čvrsto uh, vode Hrvatsku, onako imaju sve pod kontrolom, sve u svojim rukama. Koja je razlika između njih? Pa vidite, ja gospodina Plenkovića znam površno. Dakle, ne mogu o njemu sad govoriti kao o osobi, osim što mi se čini kao i Sanadir, da je vrlo civiliziran, obrazovan, mm. govori jezike. Dakle, za pokazat u Europi. Nije vas sram da vam je to premijer. Nekih smo se morali i sramiti u svoje vreme. Što mislite, hoće li nakon njega eh, HDZ otići udesno? Hoće li nas ponovo biti sram od nekih premijera? Jer tako... Ovaj logika nalaže, takvi su nekakvi ciklusi HDZ-a. Malo liberalno, malo desno. Malo liberalno, malo desno. Pa teško je, ovaj, teško je prognozirati. Ovaj, na kraju krajeva možda HDZ nekim slučajem i izgubi izbore, jel? Ali... Zar je i to moguće? Pa moguće. To smo zaboravili. Već je, već, je, već se i desilo. Valjda će u toj oporbi se neko konačno presložiti pa da dobijemo neke ozbiljne protu kandidate. Za sada on nema objektivno neku konkurenciju u kojoj bi se morao plašiti. I ja moram priznati, ne bi volio da on ode sa vrha HDZ-a. Da ode recimo u Evropsku uniju. Ne bi volio jer ne znamo šta se iza Da se vratimo sad na ove 90. Dakle, turbulentno vrijeme u kojem Hrvatska demokratska zajednica zapravo u svojstvu vlasti je li, radi jednu veliku čistku u pravosuđu, veliku čistku u medijima pod državnom kontrolom, hrvatskom televizijom i sl. I danas imamo tog Vladimira Šeksa o kojem često pišu kao nekakvom zloduhu hrvatskog pravosuđa. Je li taj čovjek stvarno ostavio veliki trajni trag na hrvatsko pravosuđe i kakav je taj trag? Pa njega je bio glas koji on čak i podržavao da je on ovaj neka, neka siva, siva eminencija pravosuđa. Imao je sigurno određeni utjecaj. Koliko je on naškodio, koliko je koristio to možemo špekulirati. Najviše su ovaj, pravosuđe uništile ona Pašalićeva i Potrebićina, ona komisija koja je, dakle, nakon prve čiske 1991. kad smo mi ovo, po defoltu neprijatelji, micani, pet su micani ljudi koji su bili eminentni ovaj, rodonačelnici hrvatskog pravosuđa, koji su stradali 1971. Zbog, zbog neke hrvatske ideje. Govorimo o Vladimiru Primorcu, govorimo o više sudaca Vrhovnog suda. Dakle, u tom drugom naletu su u stvari po nekoj civilizacijskom kriteriju su ljudi micani, jer su bili u stvari prenormalni i prepošteni. I imali su neki integritet. Apsolutno, apsolutno. I tada je Vladimir Primorac rekao da će Hrvatska desetljećima ozličati posljedice te sjeće kadrova. Je jer ne smo ovo zaboraviti. Negde je bilo istraživanje profesora Uzelca da je između, zaboravio sam brojku, ali između 1500 i 2000 pravosudnih djelatnika je maknuto ili dobrovoljno otišlo, jer nije to moglo gledati, ali pretežno maknuto ovaj, nakon, nakon 1991 jedna zemlja koja nije ono engleska, jel, nema neku tradiciju ni pravosuđa, niti uopće ovaj, u tom civilizacijskom smislu, ne može si priuštiti luksus da, da makne 2000 sudaca ili tu, i tužilaca i da se to ne osjeti generacijama poslije. Posljedice još uvijek osjećamo. Apsolutno. Apsolutno. E, dakle, jedna je stvar, pravosuđe, nezavisno pravosuđe. Ja sam se šalio, ali ima u tome dosta istine da je od zavisnog pravosuđa gore samo nezavisno pravosuđe. Zašto? Zato jer ima prerogative koje ne zaslužuje. Vi morate svoju nezavisnost zaslužiti. A ne da ste... Stalno se govori mora biti nezavisno od politike. Bez određenih intervencija politika ono bi bilo još i gore. Tu je problem imate nekompetenciju, imate klijentelizam, imate korupciju, imate zatvorenost, jednu začahurenost koja se više unutar samog sustava ne može razriješiti. Jel? Dakle, to malo zvuči ovako blasfemično, ali činjenica je da pravosuđe danas ne udovoljava osnove funkcije. A to je sporo, ne dijeli pravdu, ne, ne, ne štiti nam fizičku sigurnost, materijalnu sigurnost, radnu, radnu, dakle, gdje god pogledaš, stvari štekaju, ne? Da vas pitam, e, jednu stvar ovaj, koju sam propustio kad ste spomenuli svoju biografiju, vi ste bili član Saveza komunista. Čedo, jeste li vjerovali ili ste išli po inerciji? Jeste li vjerovali tu? Jel' iko vjerovao u tu, tu ideju? Često se to pita. Ma sad to je malo, malo, malo glupo. Mislim, nije glupo pitanje, nego glup će biti odgovor. Ja, u, u stvari, po, po nekoj, po nekoj inerciji sam. Ja, dakle, mama mi je predratna Skojevka. Dakle, prije rata je već bila član Skoja. Otac isto, naravno. Dakle, ja sam po nekom defaultu Pred... otišao tamo bili. da nisam puno razmišljao i nisam bio sigurno neki ovaj zamađijani član SK, a posle sam naravno svjesno to bio, ali sad da pričam dosta da sam bio sam neki... Ljudi postavio, da. Dosta ljudi sam to pitao, niko da. nije baš nešto da je otišao od uševljenja. Kao što danas ne idu HDZ i ja, SDP. Ja, n, ja nisam naravno nisam sad otvarao šampanjac, ali nije mi to bilo strano. Da, mislim da, da nisam htio ne bi ušao, ja sam ušao u, u, u gimnaziju. Kad e, dolazite u odvjetničke vode, da. vi ste se odmah angažirali u ovom slobodarskom dijelu društva koji je davao neki otpor tom ratnom ludilu, e, bili ste aktivni u hrvatskom Helsinskom odboru, pomagali ste tu ovaj, i probono branili neke ljude. Ono što mi je e, zapilo za oko jest vaš angažman e, kod e, obrani ljudi koji su bili deložirani u Zagrebu. Ja sam radio kao novinar dosta tih deložacija. To su bile užasne, užasne scene. E, to su mahom bili, bili su u pitanju mahom Srbi koji su ostajali bez stanova. Je li tih ljudi uspio te stanove dobiti nazad? Kakva je sudbina tih ljudi? Kakva je sudbina tih slučajeva? Većinom nisu. Neki koji su izdržali 20 godina, ovaj, ne znam gdje su živjeli i tako dalje. Pretežno ne. Pretežno ne. To je bila politika, ne? Meni se čini, Čedo, da kako su Srbi bili smješteni u tu ladicu na kojoj je pisalo agresor, da, da, da te pravde u, na hrvatskim sudovima za Srbe nije baš bilo pogotovo ne u ovim slučajevima. A i kasnije, Boga mi, kad su počela suđenja za ratne zločine, imate prvo ta suđenja u odsutnosti koja su samo po sebi problematična. Onda imate slučajeva gdje su ljudi ležali po 5-6 godina zbog zamjene identiteta. Imate slučajeve gdje su ljudi suđeni zaista s manjkom dokaza. Zoran Pusić se često time bavio i moj je nekakav dojam, možda je pogrešan, da tu naprosto nije bilo nikakve pravde, nego da je bilo potrebno da se osudi određeni broj ljudi. Pa eto, ako neko bude i nevin... Ovako, znači, ja bih tu napravio prilično veliku distinkciju. Baš kod suđenja Srbima za ove stvari koje ste rekli. Naime, u ovim radnim sporovima, bilo je zaista sudaca koji su vraćali Srbe na posao. Koji jednostavno nisu nisu apsolutno podlegli toj atmosferi u odnosu na stanove. Možda bi i više ljudi dobilo stanove da su mogli ostati čekat. Međutim, ja znam, neke moje stranke su završile na Novom Zelandu. Na... Vi ste e... opisali taj potresan susret s njima kad, kad baš je to je bilo u privredniku, ako se ne varam. Kad vas... E zovu da, da dođete na sastanak s tim ljudima, a to su ljudi koji se nemaju gdje presvući, doslovno. Točno, to je, bilo, to je bilo onako, možete tu tugu i jad rezati nožem u zraku. To je bilo, baš je bilo strašno. Ovaj, znači, što se pravosuđa tiče, puno drukčije je bio pristup pri ratnim zločinima u odnosu na ovo. Ovdje se mogla doživjeti pravda koju je mogao dočekati koju je mogao dočekati. A naravno da je bilo i ovih ovaj, režimskih presuda, jel? E, u, u odnosu na ratne zločine su suci bili na neki način i ucijenjeni, znate, ovaj, tu se stvorila ovo što ste malo re, prije rekli predestinirana atmosfera gdje si sad ti trebao biti jako hrabar da ti sad nekog zloglasnog zločinca ovaj, za kojeg doduše nema baš previše dokaza, oslobodiš. Jel? Tako da bile su u stvari pravno nakaradne pozicije ove ovaj, situacije gdje su se ljudi sudili to na stroge kazne. Za zemlju u ratu, Molim? O, je li to neizbježno za zemlju u ratu, odnosno je li to neizbježno za postratna razdoblja? Pa bojim se da, da da u stvari. Bojim se da da jer naravno da je bilo egzemplara gdje su se ljudi malo izdignuli iz te opće, opće atmosfere, ovaj, na neki način e, osvetničke, jel? Sve to treba na, u nekom kontekstu sagledavati. Jel? Naravno da taj sudac kojem po Osijeku padaju bombe po stanu, sad mu dovedu nekoga pa neće se baš za njegovu sudbinu previše zabrinuti. A osim toga ima negativan već pristup u tome. Jel? Dakle, to je sve na, sa nekog ljudskog aspekta. Je to i danas važi, Čedo? od vrata je već prošlo. Pa ja mislim da ne, ipak je drugčija atmosfera. Ovaj Sanader je u stvari, vraćamo se na njega, ovu zemlju unormalio. On je unormalio. I koliko su se sad posle njega ovi trudili da ju vrate malo koji kotač nazad, ipak nisu uspjeli. Ovo je više manje sad u tom pogledu normalna zemlja. Znam da smatrate da je suđenje Sanaderu nepošteno u neku ruku i montirano kako vidite suđenje ivici todoriću e, suđenje ivici todoriću i s, također ste angažirani je, u tom slučaju bio sam nisam više ove, pa to je sad spoj jedne, jedne ovaj neću previše govoriti ali recimo da je to nesretni spoj između intervencije politike u saniranje jedne dubiozne firme koja kad bi propala bi imala užasno negativne društvene implikacije i sa čisto financijskog i sa ovog aspekta da je tamo radilo 50.000 ljudi. Dakle, država je intervenirala, našla se pozvano da intervenira. I s druge strane, privatnih interesa koji su se prikačili odmah i to dobro naplatili, i treće, strane apsolutno nesposobnog i nekompetentnog tužila. Je, je li pri toj, po vašem mišljenju, je li pri toj realizaciji e, privatnih interesa, bilo kaznenih dijela, i mislite li da će ti ljudi jednom kad ova garnitura e, vlasti ode, da će neko od tih ljudi odgovarati zbog, na sudu zbog e, slučaja Todorić? Da, to je već negdje kolega Nobilo rekao. Ja sam pisao kaznene prijave, dakle da ih nisam pisao, da nisam u to vjerovao, ne bi ih pisao. Nisu Naravno, odbačene. Koliko znam, dvije godine, tri dok sam ja bio sa Todorićem, nisu bile odbačene jer su oni znali da ćemo preuzeti progon. Dakle, ja mislim da svjesno nisu odbacivane, a Upravo kad smo se mi razišli, jer je Todorić želio još novih kaznenih prijava, čemu ja više nisam vidio smisla, odnosno kolegica Sloković i ja, onda mi se čini da je baš tada ova jedna glavna prijava odbačena. Da li on preuzeo progon ili ne, ne znam. Ali da ima kaznenih djela apsolutno, jer pazite, ako propada neka firma i sve je u rasulu, i dolazi neki čovjek iz Amerike koji se zove Wagner i vodi Knighthead fond i kupuje dionice propalne firme. Odkud sam došao čovjek iz Amerike? I plaća ih 26%. 27%. 27%. 27%. U međuvremenu se sretne sa nekim vrlo eminentnim pripadnicima vladajuće klase, vladajuće vlasti. I onda nakon par mjeseci to vredi 100%. I on zaradi 200-300 milijuna eura. Pa ko mene može uvjeriti da on nije imao povjerljive informacije, da će se donijeti Lex Agrokor, da će se donijeti odredba o roll-up kreditima, koja je na vrlo fantomski način ušla u, u konačni tekst zakona. Dakle, Naravno da je... Da... Kakav je to fantomski način? To nema ne u pravo suđu. Pa, način. Na, napravljena je jedna izmjena odredbe noć prije sjednice sabora. Poslana je ovaj, mailom. Tako da ja mogu špekulirati, ali nisam siguran da su oni predlagači uopće vidli da je ta izmjena napravljena. A ako su vidli, onda su bili u dogovoru kako bilo, tu bi moglo biti posla za pravosuđe. suđe. Pa ja mislim što da svaka normalna uvjet. država bi trebala vidjeti. Čekajte. Šta je taj? otkud je taj čovjek došao? S kim se družio, ne? Koji su to savjetničke usluge, par sto miliona kuna? To se tako zamrsilo da mi se čini da u Hrvatskoj svako svakog drži u šaci na neki način i da je to zapravo naš modus operiranja modus operandi držim ja tebe u šaci držiš ti mene i svi šutimo zato što ćemo povući jedan drugoga da kod todorića još možda bitno reći ovo e, njemu su stavljani na teret de facto da je otuđio imovinu što mu naravno nisu dokazali niti će mu dokazati on je možda trošio neracionalno ali ne da bi sebi pribavio, da bi sebi pribavio imovinu meni se neće vjerovat, ali on u suštini nema novaca. On nema ono opipljiv novac. On ima učešća u firmama i tako dalje, koja nije izvlačio. Plaćao je silne kamate u, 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 u cilju razvoja firme, dakle, megalomanski, neracionalno, o tom potom. To će pokazati vještačenje, ali ne ovo. Ovo je, ovo je ću, čista montaža. To je manipulacija tužilaštva neviđena. Jel? Dakle, i sve to prolazi. Sve to prolazi. Jel? Samo je falilo još da su svi u pritvoru. I to se moglo desiti. Kako to da, da više odvjetnika ne govori o tom? Valjda i ta odvjetnička zajednica ima neko pravo glasa. Inače, nikad ovaj tako mora da on nečemu progovori. I odvjetnici onako samo šute kao dobro je. Ali vidite, li, neke, stvari, neke stvari su toliko bijelodane. Da, da li ih možda neko ne pita, ne pita. Kako može tužilaštvo zatajiti čovjeka koji je radio vještački nalaz? A to se vama dogodilo u slučaju Todorić? Pa da. Pa o, ovo, ovo što je sad došao Kamal, to je nakon inzistiranja suda da se pojavi vještak. Inače je rečeno da, da je sudila firma, a ne znamo koji vještaci A kao, koliko ćemo mi ispitivati na raspravi? Ko će braniti taj vještački nalaz? Dakle, to je unaprijed bilo osuđeno na propast. To je toliko a radili, zamršeno da živ čovjek to su, ne može ispratiti. Jer su radili vještačenje ljudi u Hrvatskoj, koji su bili u sukobu interesa. Pa se onda prikrilo ovom oblandom iz, iz Poljske. Sad je došao čovjek koji vam je rekao da nije vještak. <laughs> a koliko je prošlo od tada? pet godina, ne znam. Čedo, možete li pretpostaviti ko je najbolje prošao u cijelom tom slučaju uh, Agrokor? U, u slučaju Agrokor su najbolje prošli savjetnici sa svojim enormnim honorarima. Koliko su uzeli? Pa, ja ne znam koliko koji pona osoba, ali barata se sumom par sto milijuna kuna. Par sto milijuna da, kuna? Da. A ko ih je delegirao? Pa, Ko ih je angažirao? Angažirala ih je uprava Agrokora, ne? Da. Koja je u tom trenutku blisko vezana sa vlasti? Preto. Pa, znate ko je Ramljaka postavio, ne? Boga mi bit će još velikih afera, kako mi se čini, pa, jer prvi mislim, put kad ovo, se poslože ovo, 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 okološt... ovo je priča koja se ne može zatvoriti tako da kaže sad je to gotovo. Ta će se priča otvoriti kao što se mnogi otvaraju naknadno. Dakle, očekujete to? Pa, bit će posla. Da. Ono što je zanimljivo u vašoj karijeri da ste vi prvi hrvatski odvjetnik koji je posjetio Haški sud. Ako se ne varam, 1997. godine Tako sa jednom je. delegacijom hho Dobro, nisam prvi jer su tad već branili, branili su neki onu prvu grupu ovu, iz Ahmića. Ja mislim da su oni, ali, ali negdje smo se mimo išli, ne znam da li sam bio ja prije. Što ste pomislili kad ste vidjeli tu mašineriju tamo? Pa što sam pomislio? Pomislio sam da je to jedan ozbiljan sud, da je to jedna velika moć, sila. A poslije kad sam branio u Hagu sam vidio da je to isto malo, ovaj, prvi dojam da je lažan, jer... Institucija je zaista bila ovaj ozbiljna, ali nije bila satkana od svih ozbiljnih pojedinaca i tamo je bilo ovaj, promašaja u, u ovom kadrovskom smislu. I što se na kraju čini je li taj sud napravio, je li više napravio dobrog ili lošeg? Jer je ostav, napravio je stvarno nekakve propuste za koje se smatra su katastrofalni, ali i osudio je neke ljude koji vjerojatno ne bi bili osuđeni da tog suda nije. Naj, najvažnija stvar je da je zaustavio ove zločine. Jer ipak prvo vrijeme naravno niko nije držao do tog suda, ali kad se vidjelo da taj sud funkcionira, da se ljudi dovode, da se zadržavaju u zatvoru, ipak se onda ove, prestalo sa ovim postupcima kakvi su se na prostorima ovaj bivše Jugoslavije dešavale. Dakle zaustavili su zločine, neke su i sankcionirali, neke su propustili, prije svega jer su išli preširoko, nisu se fokusirali, nisu imali realnu projekciju koliko će nešto trajati, pa su išli široko, pa im je, recimo, Milošević izmakao, jel? I predugo su trajali postupce, to je sigurno. Ali, dobro, su na, neki red. U odnosu Uveli na ono što smo navikli u Hrvatskoj nisu tako dugo trajali. Pa, da, ja sam baš nedavno rekao da su standardni skoro slični, ali ono je mislim, potpuno druga priča. Ono je ozbiljan sud. Vi ste tamo branili Ademija koji je poslije delegiran u Hrvatskoj. je, li tako? i Čermaka. I Čermaka da. pa su vas ražalovali jer je ta dva uh, I se ali on nije tužan. Da. Meni je bio naročito zanimljiv proces protiv toga Ademija. S, druge, s jedne strane imamo generala Gotovinu koji bježi i kad se pojavlja on uvijek na neki način, čak i u bijegu ima neku podršku države. S druge strane imamo po, čin, po, po činu jednakog generala Ademija. Ovako sa strane, ne znam jesam, jesam li u pravu, činilo se da su se svi okrenuli protiv njega i da ta odioznost traje i danas prema, prema, generalu Ademiju. Zašto je to tako? Je li to zbog njegovog imena i prezimena? Je li to zato što se nekog htjelo zaštititi tako što se njega jače tovarilo? Ili... Ima svega pomalo. Osnovni problem je da mu nisu oprostili što se predalo. Jer kad se on predao, u to vrijeme su svi bježali. Ako se sjećate Norac, gotovina, dakle, oni nisu priznavali taj sud, a on je otišao tamo. Je li njega neko nagovarao da bježi? Je. Je? Je, je, je. Dakle, to je bio savjet je. ti je. sad bježiš. Jesu je. li te je. institucije, jesu je. to neke institucije vezane za ne, državu? Ne, to su, ove ili su grupe to... iz tih uh, redova braniteljskih, jel? Ove, ove udruge i tako dalje ovaj. Što se tiče, mi smo to i na kraju krajeva već javno i govorili, postojala jedna komisija pri Vladi gdje smo mi imali jedan zapisnik gdje se ove, zaključilo da dokumenti koji terete Ademija i DUH, a koji terete neke druge, da ne spominjem imena, ne i DUH. Dakle, on je bio ono serviran Hagu sa željom da ako se već nekog mora suditi, da se to sudi njega. Recite mi, Čedo, sad skačemo s teme na temu, ali to nam diktira vrijeme. Vi ste bili u tužitelj i možete usporediti današnje tužiteljstvo i tadašnje tužiteljstvo, ali nećemo se baviti usporedbama u kakvom stanju je današnje tužiteljstvo, jer to stoji, iz tog tužiteljstva ide afera za aferom. Imali smo tog Jelenića koji je bio masovom pa su ga ražalo, ali sad imamo ovu zlatu šipe koju je očito politika zaštitila da ostane na tom mjestu. E, Očekivao bi čovjek da država na mjesto e, tužitelja bira najbolje što ima. Ovo prema svemu sudeći ne da nije najbolje nego ispod prosjeka. A ja sam, glupo reći sad prvi, ali čim je ova gospođa Šipek izabrana, ja sam rekao da je to promašaj apsolutni, ne znajući nju, ali znajući čime se bavila. Dakle, ona se nikad nije bavila kaznenim pravom. Prevashodna, prvenstvena funkcija državnog odvjetnika, mada oni u sebi sadrže i ove zaštite imovinskih interesa države, jer on je gonjenje učinilaca kaznih dijela. To je, to je po defaultu njihova osnovna funkcija. Dakle, ne može čovjek koji to nije nikad radio voditi jednu takvu ustanovu koja je monokratska, gdje je on najpametniji po zakonu, gdje se njegova svaka mora slušati. Nema, nema tu diskusije. Jel, debate, šta ti tužilac kaže, to je tako, ako nije nezakonito. I sad na takvu jednu moćnu, sa užasnim prerogativima, stavljate čovjeka koji u biti ne zna svoj posao. Ne može znat, jer to nije radio. Tako da ja dođem za direktora atomske centrale. Šta je ne? onda osnovni kvalitet na koji političari osvrću pažnju kad biraju glavnog državnog tužitelja? Pa dobro, ona je bila vjerojatno neka izvanredna situacija upravo zbog te masonske priče ovaj, gdje su oni morali riješiti problem ovaj, preko noći. Neko je valjda rekao iz HDZ-a za nju lijepu riječ tamo da je dobra drugarica ali nekad gospođa. Oče ovaj, Naša, jel? <laughs> Još je bila i na križnom putu i tako. Pa i ona je bio naš dečko, Turudić. Fino mu je to izišlo, je napravio čovjek karijeru. Ko je rekao da je naš dečko? To je e, ministrica pravosuđa govorila da je sanader rekao da je. Pa, Turudić je pravio pa Naši je naš, naš dečki dečko. Se, To je dio, sustavni dio kazne, e, ove, kadrovske politike. Ne, ne možete, ako niste naš dečko, negde ove, prosperirati. Ima li Čedo nade za to hrvatsko pravosuđe da barem za života ako ne naših, naše djece da nešto se tu popravi da pa vidite, nijedno ne nije ide ali bar... po nekom toku stvari nekom priroda će nam pomoći možda da se to poboljša osim toga mora se promijeniti stanje u društvu u državi jel? nisu oni spust otok oni su samo refleksija jedne loše situacije u društvu je li se sa dobronićem išta pomaklo naprijed ili je to pa dobro dobronić je pokazao da to može izgledati drukčije dakle da ima pametnih normalnih poštenih ljudi u tom pravosuđu što ih naravno pretežno i ima ali oni ne vode priču ali kakvi će biti efekti to je drugo pitanje kad ste kod poštenih ljudi imali i poštenih odvjetnika? Pa nađe se. <laughs> pitam, zato što ovaj, ljudi često onaj, gube iz vida što je odvjetnički posao i vi kad uzmete Sanadera kojeg se prije razapelo na način na koji se razapinje u medijima, onda vi primite jedan dio te mržnje na sebe jer ljudi ne razumiju da neko i tog čovjeka mora braniti, da ima pravo na obranu. Je li vam teško nositi se s tim da vas gledaju kroz vaše klijente? Pa nije. Mislim, to smo već naravno oguglali kroz ovo svoje svo vrijeme. Ove, a ta egida ove, ž, lo, ovog odvjetnika Žmuklera, to nije samo naša, ove, naš folklor. To je svjetska, egida, svjetska to je. Pa gledajte ove američke filmove. Najodurniji tipovi su odvjetnici, jel? Možda li u tome nešto ima istine. <laughs> da vas pitam za kraj jednu stvar. Svojedobno ste izjavili, to je 2021. za novosti, da su Srbi u Hrvatskoj samo na papiru ravnopravni građani sa svim ostalim građanima Hrvatske. Je li još uvijek to mislite? Pa naravno da mislim. Ovaj, prije svega, iz razloga što oni nikad ne mogu postati naši dečki. Dakle, u ovoj e, kategorizaciji... Pa može, ako dovoljno govore protiv Srba. Eno, ima onaj čovjek iz Vukovara koji je branio Vukovar. Čovjek je uh -huh. srbin i ono, e, e, ekstremniji od svakog Hrvata. I naši no, dečki. Dobro, ali to su ekstremi i to su izuzeci. Da. Dakle... Općenito da bi uspjeli u ovom društvu morate biti pripadnik neke, neke stranke, po, po, najbolje da ste ovaj stranke na vlasti, jel? Da. Već oni koji to nisu bili Hrvati ili Mađari, nije bitno, već su na neki način druga kategorija. E sad iza druge postoji i treća. To su Srbi, jel? To su Srbi koji imaju odijum ovog rata djelomično neki su si to i sami zaslužili većina naravno nezasluženo nađite mi u ovom državnom aparatu na bilo kojoj odgovornoj funkciji u privredi ne, na bilo koje neću reći odgovorne odgovornoj funkciji to se strogo gleda dakle pa, ja, ja, ja ne brojim da. ali zamijetio bih Zamijetio Kad smo kod bi. tih identiteta, bilo mi je zanimljivo, ovaj, vi ste jednom kao pravi zagrebački dečko, rekao ja sam potpuno nacionalan, nikad nisam osjećao pripadnost nijednoj naciji. A tak. to je istina. Mislim, glupo sad reći, ali moja, pola moje obitelji su iz Varaždina Čakovca Štrigove. Uh, jedan moj bratić je, dva, oba dva bratića su mi Zorani. Jednog znate, to je prlja iz uh, leta tri, a drugi je jedan, mislim glupo je reći, ali židovske obitelji, kad se tako moramo klasificirati i legitimirati, koji je psihijatar radi vani. Dakle, to je apsolutno melting pot. Jel? Gde, gde, kome da se ja sad priklonim? Mom ocu koji je četnike ganjao ono, po Slavoniji pet godina ne? Šta je on? Partizan. Četnik, Srbin, da, on je partizan, <laughs> tako je. On? Još sam vas za kraj ovaj, htio pitati e, nešto o džezu, ali neću, <laughs> zato što ja o džezu ne znam apsolutno ništa. Jesam li ja ovaj seljak zbog toga? Niste, ali nikad nije kasno početi. Počeo sam jutro. S... I to je strah od nepoznatog a kad se malo upoznate, onda ćete vidjeti da, da vam se to može sviditi i svidit će vam se sigurno. Da znate da ću provat, počet ću sa onim vremenskim reportom koji često spominjete kao jedan da. od kultnih albuma. E, dragi naši gledatelji, bio je Čedo Prodanović. E, gledajte nas, nadam se da vam je bilo zanimljivo. Pretplatite se na naš kanal, stisnite zvono, Platite nam piće i slično. Hvala vam, gospodine Čedo. Oprostite ako je bilo predugo, ali... Hvala na pozivu, bila mi je ugodna. Hvala još jednom.